Prilikom odmjeravanja kazni potrebno je uzeti u obzir otežavajuće okolnosti. I to, istorija nasilja u porodici, prisustvo djece je dijelo nasilja, povratak u vršenje dijela kao i upotreba oružja. Zahtjevi prema zakonodavcima, definirati femicid kao krivično djelo, rodno motivisano ubistvo žena uvesti kao zasebno krivično djelo kojim će se jasno definirati što podrazumijeva, kako bi se u praksi izbjegao svaki pokušaj relativiziranja femicida. Ovim bi se zakonodavstvo uskladilo sa neophodnim odredbama Istanbulske konvencije te omogućile strožije kazne za počinioce. Djeca kao žrtve. Izmjene zakonodavstva trebaju prepoznati djecu kao žrtve nasilja u porodici, uključujući slučajeve gdje nisu...